Lijep pozdrav i dobrodošli u video lekciju iz psihologije. Ja sam Alka Alfire Vredmanović i nastavnica sam psihologije, a naša današnja tema je zaboravljanje i strategije pamćenja. Za uspješno praćenje video lekcije pripremite bilježnicu i olovku. U video lekciji će se pojaviti ove slike ovisno o vrsti zadatka i onome što se od vas očekuje. Za izvršavanje zadataka bit će potrebno zaustavljanje video lekcije, što ću vam posebno napomenuti u uputi za svaki takav zadatak. Za početak prisjetimo se faza i vrsta pamćenja. Za svaku navedenu aktivnost označite fazu ili vrstu pamćenja koju predstavlja. Navedene aktivnosti su pisanje svojega imena, riječi nacionalne himne, prošlotjedni prijateljev rođendan, vezanje vezica, što si jeo ili jela jučer za večeru, dosjećanje grana psihologije, računanje napojnice za dostavljača pice, dosjećanje telefonskog broja za vrijeme biranja brojeva. Ponuđene faze ili vrste pamćenja su pod A. semantičko pamćenje, pod B. epizodno pamćenje, pod C. radno pamćenje i pod D. proceduralno pamćenje. Dok izvršavate zadatak, zaustavite video lekciju. Pogledajmo rješenja zadatka. Pisanje svojega imena predstavlja proceduralno pamćenje. Riječi nacionalne himne – semantičko pamćenje. Prošlotjedni prijateljev rođendan – epizodno pamćenje. Vezanje vezica – proceduralno pamćenje. Što si jeo ili jela jučer za večeru – epizodno pamćenje. Dosjećanje grana psihologije – semantičko pamćenje, računanje napojnice za dostavljača pice – radno pamćenje, te dosjećanje telefonskog broja tijekom biranja brojeva – također radno pamćenje. Osvrnimo se na zadatak. Na koliko ste pitanja točno odgovorili? Koji su razlozi zbog kojih niste znali odgovore na sva pitanja? Vjerujem da su razlozi zbog kojih niste znali odgovore na sva pitanja različiti, ali ono što im je zajedničko je da je došlo do procesa zaboravljanja. Zaboravljanje je proces koji se događa svima. Upravo se zbog zaboravljanja ne možemo dosjetiti informacija koje su pohranjene u dugoročnom pamćenju. Na desnoj strani je prikazana krivulja zaboravljanja koja pokazuje kako do naglog gubitka informacija dolazi neposredno nakon učenja. Dakle, najviše zaboravljamo tijekom prvih nekoliko sati nakon učenja, te je stoga važno upravo tada češće ponavljati gradivo. S vremenom se taj pad usporava. Postoji nekoliko uzroka zaboravljanja. To su postupno gubljenje tragova pamćenja, nemogućnost pronalaženja informacija u pamćenju, motivirano zaboravljanje ili represija i interferencija. Upamćivanje informacija dovodi do nastajanja tragova pamćenja, tzv. Engrama, koji se gube ako te iste informacije ne upotrebljavamo. Za zorniji prikaz gubljenja tragova pamćenja koristimo usporedbu s ugaženom stazom kroz travu. Ako se upotrebljava, staza je ugažena, no ako se ne upotrebljava, staza obrasta i nestaje. Tragovi pamćenja su čvršći i lakše im se pristupa kad neku informaciju češće upotrebljavamo, odnosno kad je ponavljamo. To svjesno ponavljanje informacija koje želimo zapamtiti naziva se konsolidacija. Je li vam se ikad dogodio fenomen navrh jezika? Vjerujem da jest. Primjer fenomena navrh jezika je kad prepričavate film, znate kako izgleda glavna glumica, možete nabrojiti druge filmove u kojima je glumila, ali se ne možete sjetiti njezina imena. Razlog zbog kojeg se ne možemo dosjetiti tražene informacije, odnosno imena glumice, je njena slaba povezanost s ostalim sadržajima te zbog malog broja putova koji do nje vode. Dakle, informacija postoji u dugoročnom pamćenju, ali je jednostavno ne možemo pronaći. O motiviranom zaboravljanju ili represiji govorimo kada potiskujemo sadržaje koji su nam neugodni i s kojima se ne želimo suočiti. Na taj način nastojimo zaštititi sebe, no ipak ta sjećanja utječu na naše ponašanje. Posljednji uzrok zaboravljanja je interferencija. Sam pojam odnosi se na ometanje pohranjivanja ili dosjećanja informacija. Razlikujemo dvije vrste interferencija koje zajedničkim imenom nazivamo negativan transfer upravo zbog ovog ometanja. Dakle, razlikujemo proaktivnu interferenciju i retroaktivnu interferenciju.
Proaktivna interferencija je pojava kod koje prethodno pohranjene informacije ometaju pohranjivanje novih informacija. Naprimjer, promijenili ste lozinku na mobitelu, ali stalno upisujete staru. Proaktivna interferencija djeluje unaprijed, odnosno ranije naučeno i pohranjene informacije, kao što je u našem primjeru stara lozinka na mobitel, ometa upamćivanje, odnosno pohranjivanje novih informacija, a to je u našem primjeru nova lozinka na mobitelu. Retroaktivna interferencija je pojava kod koje nove informacije ometaju dosjećanje starih informacija. Naprimjer, dosjećamo se nove lozinke mobitela, ali se nikako ne uspijevamo dosjetiti stare. Retroaktivna interferencija djeluje unatrag, dakle, novije informacije, odnosno kasnije naučene informacije, u našem primjeru nova lozinka mobitela, ometa dosjećanje ranije naučenog, odnosno stare lozinke mobitela. Za sljedeći zadatak pripremite bilježnicu i olovku. Zadatak glasi: na zabavi su vam najprije predstavili mladića s kojim ste kratko razgovarali, a zatim Marka. Markovo ste ime zapamtili, ali ne i ime mladića kojega ste upoznali prije njega. No sjećate se da pohađa francuski i talijanski jezik, te vam se poželio kako mu znanje talijanskoga otežava pamćenje sadržaja iz francuskoga jezika. O kojim je pojavama riječ? Grafički prikažite djelovanje dviju vrsta interferencije koje su opisane u tekstu. Za vrijeme rješavanja zadatka zaustavite video lekciju. U našem zadatku riječ je i o retroaktivnoj i o proaktivnoj interferenciji. Što se tiče retroaktivne interferencije, ovdje Markovo ime ometa dosjećanje imena mladića kojeg smo ranije upoznali. Što se tiče proaktivne interferencije, znanje talijanskog jezika ometa pohranjivanje gradiva iz francuskog jezika. Prethodno znanje ponekad može olakšati usvajanje novih informacija. Tu pojavu nazivamo pozitivan transfer. Naprimjer, upotreba starije inačice neke aplikacije pomaže nam u lakšem snalaženju i upotrebi novije inačice. S obzirom na navedene uzroke zaboravljanja, promislite o sljedećem. Kako biste spriječili gubitak tragova pamćenja? Na koji biste način poboljšali mogućnost pronalaženja informacija u dugoročnom pamćenju? Kako biste izbjegli interferencije? Kako poboljšati pamćenje? Važno je spriječiti gubitak tragova pamćenja, i to češćim ponavljanjem i upotrebljavanjem upamćenog. Važno je i prenaučiti gradivo, odnosno naučiti ga do te mjere da mu otežani uvjeti dosjećanja, kao što su trema ili strah, manje smetaju. Važno je poboljšati pronalaženje informacija, i to tako da nove informacije povezujete na više različitih načina sa starim znanjem. Sažmite i prepričajte gradivo, te učite s razumijevanjem. Preporučam vam da koristite različite izvore znanja. Važno je izbjegavati interferencije, odnosno slične predmete ne učite jedan za drugim. Naprimjer, nakon engleskoga učite kemiju, a zatim njemački jezik. Koristite se mnemotehnikama. Mnemotehnike su strategije koje olakšavaju pamćenje i dosjećanje. Neke od njih su upotreba akronima, rime i ritma, prostorno uređivanje stranica, vizualizacija, dijagrami, sheme, slike i drugo. Vještine pamćenja je moguće i vježbati, stoga rješavajte križaljke, anagrame, igrajte društvene igre. Uklonite sve što vam odvraća pažnju, pripremite sve što vam je potrebno za učenje, a isključite mobitel, glazbu, TV, odnosno uklonite ometače pažnje s radnoga mjesta. Važno je i redovito i dovoljno spavati, jer je spavanje nužno za konsolidaciju tragova pamćenja i stvaranje novoga dugoročnog pamćenja. Kako biste poboljšali pamćenje, budite fizički aktivni. Naime, aerobne vježbe potiču rast stanica u hipokampusu koji je zadužen za pamćenje. Budite motivirani, postavljajte ciljeve i zadatke. Također, planirajte i nagrade za ostvareno. I na kraju, vjerujte u sebe. Razmišljajte pozitivno o sebi i ne sumnjajte u sebe. Također vam preporučam korištenje tehnika disanja i opuštanja. Za domaću zadaću napišite pismo učeniku prvog razreda srednje škole, te ga poučite učinkovitim strategijama pamćenja kako bi poboljšao učenje.